svojih usta neput otvara. I nas često krivo optužuju.
Često se ne znamo braniti, trpimo i šutimo. Koliko smo bol čovjek, koliko samo bol čovjek osjeća da ga nevinoga osuđuju. No ipak, Isus nam pokazuje što znači okrenuti drugi obraz. Zna da je ova njegova osuda za spas svih onih koje će zločinački često prijeki sudovi nevine osuditi na smrt. Pomolimo se. Gospodine Isuse, na tu nedužnu osudu pristao sam i ja kada sam kao branitelj pošao braniti domovinu. I danas smo kao branitelji izloženi nerazumijevanju. Ti jedini znaš smisao moje patnje. Oprosti mi i daj mi milosti da i ja strpljivo primam krivi sud, da podnosim nepravdu i osude za ljubav prema tebi i domovini. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospode. Smiluj nam se. Druga postaja, Isus prima na se križ. Sklanjamo ti se Hriste, blagosiljeno te. Jer si po svojem svetom križu odkupio svijet. Primio si na sebe križ, Gospodine, istrpljivo ga nosio, samo da nas spasiš. I mi smo s krunicom oko vrata krenuli braniti domovinu. Branili smo naša ognjišta, našu djecu, našu budućnost, našu slobodu. I danas više nego ikada, potrebno je opet uzeti krunicu u ruke i moliti za naše neprijatelje, za jedinstvo i mir u obitelji, domovini, svijetu. I ja sam dragovoljno primio križ rata, nepravde, bolesti. Daj mi milosti da spoznam svoje grijehe, da iskrušeno oplačem i s krunicom u ruci pobjeđujem. Podaj snage tolikoj našoj braći koja svakodnevno nezasluženo primaju križ svojeg invaliditeta za dobiveno braneći svoj narod. Daj nam svima snage da strpljivo prihvaćamo i križ nerazumijevanja i nezahvalnosti. Zdravo Marija. Milost je puna, Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Hriste, i blagosiljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Iako si svjesno prihvatio svoj križ, pretežak je za tebe. Po njegovom težinom padaš, ne možeš dalje. Treba ti pomoć da ustaneš, da kreneš dalje. I mi smo svjesno krenuli braniti domovinu. Krenuli smo srcem, boriti se do iscrpljenosti, padali i dizali se, baš poput tebe. Snagu smo nalazili u svijesti, dovo ne činimo zbog sebe, nego zbog onih koje volimo. Ljubav je snaga. Pomolimo se. Nedužni moj Isuse, po težinom mojih grijeha padaš ti da mene podigneš. Okrijepi me Isuse, podigni me kad klonem. Ozdravi mi dušu i tijelo od svih mojih padova i trauma, napose onih koje sam proživljavao na bojištu. Daj mi milost,
da te nikada ne povrijedim i ne zgubim tvoj ljubav. Svu našu braću koja nisu ustala nakon prvog pada na bojištu, milostivo primi u zajedničku stotu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako jaše na početku, tako i sada i vasem i u vijeku. Klanjujem se Hriste i blagosiljem o te. Jesi po svojem svetom križu kupio svijet. Žalosna majka Isusova ide za svojim sinom. Koliko je samo bol u srcu nosila gledajući ga ranjena i izmučena. Koliko joj se srce razdiralo gledajući ljubav svoga sina, kojom nevin podnosi osudu i stradanje samo da bi spasio sve nas i one oko njega koji ga muče, udaraju i rugaju se. Koliko su bol naše majke i supruge nosile, čekajući nas izvučene i ranjene s prvih linija bojišnice. Ali one su za nas molile noć i dan u crkvama, podrumima i domovima. I zajedno sa žalosnom majkom Isusovom, pune, nepokolebljive vjere, pratile u duhu svoje muževe i sinove. Pomolimo se. Dragi moj Isuse, dragi moj Isuse, udjeli mi veliku ljubav prema tvojoj majci i prema boli koji su podnio kada si je susreo. A ti, žalosna majko, okrijepi sve one koji su ranjeni i nepravedno progonjeni. Pogledaj na roditelje koji su izgubili dijete, osobito u ratnim strahotama. Izmoli nam nepokolebljivu vjeru kakvu si ti nosila u svome srcu, da možemo uvijek i u svemu bezuvjetno prihvaćati volju Božju. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se Kriste, blagosiljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Ljudski grijesi su preteški. Spasitelj je tako onemoćao da više ne može nositi križ, ali njegovi neprijatelji nemaju suosjećanja. Odabrali su Šimuna da mu pomogne, baš on. Koliko smo puta nosili svoju ranjenu braću, krvave i izmučene, baš mi. Neprijatelj nije imao smilove, a mi kao Šimun, ne razmišljajući o svojim naporima, pomagali smo drugima i kada smo time i sebe doveli u opasnost. Ne dopusti da dijelimo ljude i gledamo kome ćemo pomoći, nego nam pomozi da u svakom potrebitom prepoznajemo tebe i bez razmišljanja podmetnemo i svoje leđe. Pomolimo se. Mili moj Isuse, prosvijetli me svojom milošću da spoznam vrijednost tvojega križa. Daj da ja s ljubavlju zagrlim svoj križ zabrinutosti, bolesti, zaboravljenosti, nerazumijevanja i nosim dokle god ti hoćeš. Daj mi snagu da prepoznam i kada moj suprot spada pod težinom svoga križa i da mu tada spremno priskočim u pomoć, premda sam i sam izboren pod težinom vlastoga križa. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Šesta postaja, Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se Hriste i blagoslivljamo te. Jesi po svojim svetom križu otkupio svijet. Mnoštvo je ponižavalo Isusa i naslađivalo se njegovim mukama, a brojni su i ispuštali pogled praveći se da ga ne prepoznaju. Stidi ih je, ograđuju se od njega. Ipak, u tom moru ljudske zloće i hladnoće našla se jedna žena hrabra i pobožna. Sila zla nije ju uspjela ublažiti niti obeshrabriti u njenom dijelu dobrote i sućuti. Izlažući se opasnosti, približavala se Isusu, skida rubac i pruža mu da obriše znoj i krv
sa svoga lica. I od nas mnogi okreću glavu, rijetki prepoznaju našu patnju. No ipak i na naš put pošalješ neku Veroniku koja nam često žrtvujući sebe pruža pomoć i posvjedoči blizinu. Pomolimo se. Dobri moj Isuse, koji si smrtnim znojem meni spasio život, daruj mi svoga duha jakosti. Daj mi nježno srce, puno ljubavi i razumijevanja za druge. Neka mi tvoje izmučeno, a sveto lice bude uvijek pred očima. Utisni svoj sveti lik u moju dušu. Daj da ja budem Veronika svojim prijateljima i ne dopusti da ikada odem od njih čistog rupca. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Isuse, i drugi puta si pao na zemlju da iz gliba grijeha podigneš mene i sve ljude. I ja često padam potišten sam, osjećam tugu i bol koja mi oduzima snagu duša i tijela. Mogao bih do bola plakati, sve u meni titra. Ponekad poželim od svega odustati. Osjećam kao da ne mogu dalje, ali ti si naše snage. Ti si našao snage i ponovno ustao. I ja želim ustati, Gospodine. Ako kažeš samo riječ, Isuse, ozdravit će duša moja. Pomozi moje obitelji i okolini da razumijem moje padove koji često postanu i ljubav još jedan pad. Utješi one koji se u svom padu prepuštaju očaj i osjećaju se beskorisnima i odbačeni. Samo reci riječ, Gospodine, i ustaću. Pomolimo se. Ljubljeni moj Isuse, koji padaš pod teškim križem, molim te, podigni me iz mojih grijeha u koje opet padam, jer sam slab i ne daj da se više u njih vrati. Isuse, okrijepi nas da budemo sol ovoj zemlji. Daj da nam naša obitelj bude svjetlo koje će osvijetliti naš put k cilju i zapaliti i baklju našega srca kada joj ponestane ulja, smisla i nade. Deveta postaja, Isus pada treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo te. Jesi postoji svetom križu, otkupio svijet. Pod treći put Isus pada pod križem. Križ ga satire, na kraju je snaga. Čini se da ne može dalje. No, nosi ga ljubav prema nama za koje se nevin žrtvuje. I mi smo bili na izmaku snaga, ali dizala nas je želja da uspijemo i san o slobodi koji si ti u nama čuvao. San da naša stradanja neće biti uzalud. San o slobodi djece Božje koja nam je po Kristu darovana. On je i nakon pada ponovno, kao i prvi put, prigrlio svoj križ i krenuo na Golgotu, platiti cijenu naše slobode. Pomolimo se. Dragi moj Isuse, ti si po treći put pao pod teretom križa. Kada su svi mislili da više nećeš moći, ti si se opet podigao i još ga jače zagrlio. Jedinio si se sa njime, čiteći bol, samoću, odbačenost, od ljudi prezrenu svoju ljubav. Sve zato da dovršiš za me žrtvu, da i meni jakost i strpljenja da mogu ustati kad padnem, da mogu otprostiti kad me rane i ponize, da sa strahom Božim mislim na spasenje svoje duše i pomažem svakom ko se udalje od tebe,
a potreban je obraćenja. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Deseta postaja, Isusa svlači. Klanjamo ti se, Hriste, i blagosiljamo te. Isusa svukoše, osramotiše, do kraja prezreše. Uzeli su mu dostojanstvo i čas, ponizili ga u intimi bić. Ali njegova ljubav prema Otcu i nama još je veća. To ga čini ustrajnim i ponosnim, premda stoji gol i obespravljen, kao predmet poruke neprijatelja. I nas su ponižavali, uzeli nam puno toga, ali vjeru Boga i ljubav prema domovini nisu nam mogli uzeti, premda su se trudili svim silama. Posebno se spominjemo svih poniženja koje smo trpjeli u logorima, zatvorima i drugim mjestima, gdje s nama bio jedino Bog, a mi oslonjeni jedino na poniženoga Sina Božjega, koji trpi u svima zlostavljanima i povrijeđenima. Pomolimo se. Nedužni Isuse, ti si na Kalvari bio ponižen. Daj mi milost da bez straha u svetoj ispovjedi svučem sa sebe svoju grešnu prošlost. Daj mi snage da iskusivši tvoje milosrđe, opraštam svima koji su me ponižavali, te stojim ponosno poput tebe, ne gubeći vjeru da si sa mnom. Zdravo, Mario. Milost je puna, Gospodin, s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Danesta postaja, Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Hriste, i blagoslivljamo te. Sin Božji je izbačen iz svijeta, uzdignut između neba i zemlje, na mjestu gdje ne može više nikome smetati. Usta ne govore, ruke i noge nemoćne, na križ pribijene, ali u očima sama ljubav. Ljubav za svakoga od nas. Ljubav koja progovara iz nevine žrtve riječima molitve i oproštenja za svoje progonitelje, a ne psovkama i kletvama. Ljubav koja zna da je žrtva cijena slobode. Pomolimo se. Klanjam se, Isuse, tvoje svetoj muci na križu, gledajući tvoje svete rane i krv koja teče za mene i cijeli svijet. Molim te za milost Božjega straha da uvijek koračam tvojim putem, jer ti si put, istina i život. Tvoja su usta sada utihnula, tvoje ruke i noge prikovane na mučilo križa. Sada imaš samo moja usta, moje ruke, moje noge. Daj da budem tvoja usta koja ljube i opraštaju, tvoje ruke koje grle i pomažu, tvoje noge koje vode i izgubljene ti dovode. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Za
planinska postaja, Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Hriste, i blagosiljamo te. Jesi poslanik svega u križu otkupio svijet. Posljednje riječi jednog čovjeka. Svjedočanstvo život. Riječi koje nas pozivaju na molitvu, na razmišljanje. Oče, oprosti im jer ne znaju što čini. Oče, gledaj na njihova srca, na ono što žele, a ne na ono što čini. Žedan se. Isus žeđe za ljudima koji ga ljubi. Ženo, evo ti sina, evo ti pćer, sinko, evo ti majke. Ljude kojima je teško, Isus povjerava drugim ljudima. Njihovim srcima i dobroti. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Isus postaje našim zagovornikom. Obećavam, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Povjerimo Isusu svoj život do kraja. On ga jedini može preobraziti i darovati smisao. Pomolimo se. Ljubljeni Isuse, ti si strpljivo s križa gledao očima ljubavi na nas i na svoje neprijatelje, opraštajući i ljubeći do kraja, do zadnjeg daha. Daj da i ja mogu beskrajno ljubiti i praštati svojim neprijateljima, da budem protok tvoje ljubavi i mira. Daj da jednom s križem u ruci umrem u tvojoj milosti i miru sa svima, čist od svake mržnje i nepraštanja. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nas se. Isusa skida iz križa. Klanjamo ti se, Hriste, i blagosiljamo te. Jesi po svoje sveto križu otkupio svijet. Majka, smrtnim sinom na križu, Isus je umro za nas. Nije nas prestao ljubiti. Majka voli, sućutna majka trpi. Drži na svojim rukama mrtvo tijelo svoga sina, koji se žrtvo za spas mnogih. I mi smo stajali uz drage nam osobe dok su umirali i tako osjetili dio boli majke našega spasitelja. Tolike majke nisu imale ni priliku vidjeti svoje sinove prije njihove junačke smrti za druge. Mogle su ih samo oplakivati na njihovim grobovima. Nažalost, mnogi još ne znaju ni gdje su grobovi njihovih sinova. Žalosna Gospo, budi utjeha i oslonac. Pomolimo se. Žalosna majko Isusova i majko moja, poradi velike boli i krvavi suza što si pretrpjela kada si u krivo primila mrtvo tijelo svoga ljubljenoga sina, daj da i moje suze ne budu uzalud isplakane kada jednom i moja duša prigodom prijelaza svoga svijeta primiš u svoje majčinsko križe. Daj da ondje nađem potpunu utjehu i počinak. Zdravo, Mario. Milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Četrnaesta postaja,
Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Hriste, i blagosiljamo te. Jesi po svojim svetom križu otkupio svijet. Otkupljenje je dovršeno. Isusovo tijelo položiše u grob. Stoje i gledaju kao nijem, tako blizu, a tako daleko. U glavi su svakojake misli. Suze guše riječi. Isusov grob koji se nalazi usred grobova naših umrlih otvorit će se, kao što će se otvoriti grobovi svih pokojnika. Smrt će nad njima izgubiti svaku vlast. Nismo stvoreni za grob, nego za život. Ne da Isuse, da i kada izgubimo vjeru u tebe i život vječni koji nam obećavaš. Uskrsni i oživi, Gospodine, i sve one koji su u sebi umrli, predali su na život. Vrati im smisao i nadu i podaj snage za ponovni život u zajedništvu s tobom. Pomolimo se. Isuse, živote moj, daj da na tvom grobu uživim novim životom, jer nisi me stvorio da bi propao, nego da bi tebi služio i u meni svoje ime proslavio. Daj da s tobom i sa svojom braćom koji su život svoj položili na oltar domovine, jednom uskrsnem na vječni život u nebeskoj domovini, gdje rata više biti neće, ni suza, ni bola, ni jauka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijek.